vas, dragi moji gledalci, pričamo o anđelskom broju 515. Anđelski broj 515 nosi energiju, atribute, vibracije i jezgro brojeva 5 i 1. Da bi dakle razumijeli njegovu poruku, moramo razumjeti što nam govori ovi brojevi. Broj 5 je u suštini broj naših sličnih izbora i naših životnih lekcija koje smo dakle doživjeli na osnovu naših životnih iskustava. Broj 1 je broj novih početaka, promjena, mogućnosti, uspjeha, napretka. Dakle, ovaj broj nam govori da promjene koje dolaze u naš život, da ih prihvatimo i da iskoristimo mogućnosti koje nam se nađu na putu. Da bi bilo uspješno našim poduhvatima, moramo imati pozitivan stav i moramo dakle vjerovati da promjene koje dolaze donose nam samo dobro. Okružite se istomišljenicima i ljudima koji vjeruju u vas i koji su sa vama i kada su uslovi najzahtjevniji. Zatim se oslobodite štetnih loših iskustava, živjeti u prošlosti i držati se nezadovoljstva i bola koji smo doživjeli u prošlosti, glupa je stvar, jer samim tim ne možemo krenuti naprijed. Ovaj broj također nam govori da sve promjene koje stižu i novi početci koji dolaze u naš život prihvatimo širom otvorenih ruku i da samim tim izađemo iz naše zone sudbine koju želimo promijeniti. Također broj govori da poradimo na našim odnosima sa našim voljenim osobama, da uspostavimo jednu skladnu komunikaciju, iskrenu komunikaciju, jedan otvoren odnos, jer samo kada smo otvoreni sa ljudima do koji nam je stalo, kada smo iskreni sa njima, mi na taj način možemo dakle da imamo bolju, ljepšu komunikaciju, a samim tim da budemo sretniji i produktivniji čovjek. Hvala vam.